da bi dizel mogao još 90 lipa gore ulični tijan, 15.70, to je veliko povećanje. Što bi vlada još trebala napraviti, jer sad već lagano to nestaje? Prije svega, vlada mora donijeti jednu odluku, a to je odluka koja je donijela 7. ožujka, dakle ove godine. To je odluka o trošarinama, gdje su trošarine smanjene, dakle koja ističe 7. lipnja ove godine. Dakle, ne samo da mora produžiti, dakle, valjanost, da tako kažemo, te odluke, nego vlada mora i ozbiljno početi razmišljati, a prostor još uvijek ima, o smanjenju dijela trošarina ili ono što je oduvijek SDP predlagao, da konačno pokušamo uvesti takozvane plutajuće ili varijabilne trošarine. Dakle, to bi bio jedan od naših prijedloga. Nitko ne zna, dakle, kako će ova situacija sa, pa, ajde nazovem, nazvat ću naftnom krizom zapravo završiti, ali to bi bila kao neka naša kratkoročna mjera. U srednjoročnim, dugoročnim mjerama, nažalost, trebat će izdvajati veća sredstva, ono što je sad recimo fond raspisao, dakle i za nabavu ne samo za poduzetništvo, već i za građane, dakle vozila na alternativne pogone, prije svega vozila na električnu energiju. Dakle, to mi kao SDP vidimo kao neku srednjoročnu mjeru. Dakle, puno više alokacije sredstava, pokušati to povezati zapravo sa nekom javnom investicijom, da vidimo da li možemo, možda i mi, dakle, kao država sudjelovati u sklapanju, kažem namjerno sklapanju, to je onaj assembly, takvih vozila, na taj način pokušati napraviti neki zajednički dugoročni ekonomski interes.